pričam što sam vidio. Govorimo što smo prošli taj dan, ali nikada sve, jer to se ne može opisati. Tek tada me hvata istinski strah, koji za ubici nekako kontrolira, iako je uvijek prisutan. Ali u onom fajtu nema se vremena puno razmišljati, osim kako preživjeti. I tako svaki dan, ispočetka. Svaku večer prije nego se krene spavati, ako se to može nazvati spavanje i odmaranje, jer liježeš s mišlju da te isto čeka i drugi dan. Preživi topničko granatiranje, zaustavi oklop, očisti pješaštvo, kreni za njima kada se povlače, uništi zaostale i pokupi njihovo naoružanje. Logor Stajićevo. Nakon nekoliko sati vožnje, autobusi se zaustavljaju. Napolju je mnoštvo reflektora. Čuje se lavež podivljalih pasa, smijeh pijanih rezervista i jauci. Čuju se tupi udarci, trčanje i plać. Autobusi su stali ispred velike štale. Jedan za drugim, ljudi panično iskaču van. Glava mora biti pognuta, ruke na leđima. Moramo protrčati između dva reda pijanih policajaca. U rukama su im botke, palice, lanci. Nemam sreće. Ispred mene su iskočala dva starca. Čim sam iskočio iz autobusa, netko viče: "Evo bre jednog mlađeg!" Trčim koliko me noge nose. Ne vidim ništa ispred sebe. Jedan me udara motkom preko leđa. Od bolnog udarca ustravljam se i posrćem. Drugi me udara palicom po trbuhu. Padam na koljena. "Diži ga!" Uspijevam doteturati do prvog slobodnog mjesta i padam na hladan štalski beton. Drhtimo od batina, iznemoglosti, hladnoće i straha. Izdaje se zapovjed da svi moramo čučnuti i glavu zabiti između koljena, a ruke držati na leđima. Lice i glava mi gore, izudaranim vratom prolaze trnci. Ne osjećam donji dio tijela, krv s mog lica kaplje po štalskom betonu. Svi čučimo drhčući, a glave držimo zabijene između koljena. Odmah izvlače jednog starijeg čovjeka. Tuku ga, čovjek plače. "Nemojte me tući, ljudi, bolestan sam, majko moja mila, nemojte me tući, djeco, mađar ti ustašku, sada plačeš, kada si klao srpsku decu, nisi imao milosti, kada matavi, evo ti. Odjednom se jedan naš ranjenik diže na zdravo koljeno i viče iz svega glasa: "Mi nismo ustaše, mi smo Hrvati, mi smo hrvatski branitelji, prestanite nas tući kao stoku, mi smo ljudi." Ranjenik je podigao štapu visoko u zrak i ponovo viknuo: "Nikada nas nećete uništiti, još će se vijoriti hrvatski barjak. Živjela Hrvatska!" U 22 sata svi moramo ustati, uspraviti glave i ruke spustiti niz tijelo. Mladića kojeg su malo prije tukli, sada dovode u sredinu štale. Vojni policajac se okreće prema nama i kaže: "Pevat ćete himnu, hej Slaveni!" Ispred nas prolaze policajci i provjeravaju pjevamo. Ko ne pjeva dovoljno glasno, dobije batine. Moramo posebno glasno otpjevati riječi: "Proklet bio izdajica svoje domovine." Policajci su napokon sretni. Uvjereni su kako sada proklinjemo sami sebe, jer nas smatraju izdajicama Jugoslavije. Napokon je gotovo. Nema više utrčavanja u štalu. Svi čučimo drhčući na ledenom štalskom betonu. Sada ulaze policajci sa psima i gledaju nas. Gledaju nas i uživaju u našem strahu. Smiju se, obilno piju rakiju i vodu, brišu znoj sa svojih čela i dišu duboko. Umorili su se od batinanja. Jedan kaže: "Vidi, smrde ko svinje."
njih gigime i pjevam za njime. A ja i gigigam i pjevam za njih gigime i pjevam za njih gigime i pjevam za njime. A ja i gigigam i pjevam za njih gigime i pjevam za njih gigime i pjevam za njime. Mene diridika zove večeralna ga ti zove večeralna ga ti zove večerati. Mene diridika zove večera kada ti zove večera kada ti zove večerati. Mene diridika zove večera kada ti zove večera kada ti zove večerati. Hvala diridiko, ja sam večeralna gala, ja sam večeralna gala, ja sam večerala. Hvala diridiko, ja sam večera gagala, ja sam večera gagala, ja sam večerala. Hvala diridiko, ja sam večera gagala, ja sam večera gagala, ja sam večerala.
Prvo bih se htio zahvaliti organizatorima na ovoj sjajnoj večeri, svima vama koji ste došli. Također, posebno bih se htio zahvaliti svim ovim krasnim izvođačima, ovima većima, onima najmanjima koji su bili. Ja vas molim, ja velike pljesove se ljudi. Hvala. Htio bih pozdraviti članove obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja, sve pripadnike Hrvatske pobjedničke vojske. Posebno ovdje bih htio pozdraviti mog suborca, dragovoljca HOS-a, inače živi sad u Pazinu, Viktorina Jurića Paša na Pomolim Ljubice. Ovdje ima još nekoliko vukovarskih branitelja. Dečki, ja vas molim, dignite se, molim vas, imam veliki pljesak za sve njih. Na kraju ćemo se pojedince zahvaliti malim skromnim zahvalnicama našim organizatorima. Hvala vam dečki što ste ovo organizirali, zaista prelijepo. Ja sam Damir Marko Škutina, napisao sam knjigu 58 HOS o obrani Vukovara i Bogdanovaca. Naime, zašto 58? 58 nas dragovoljaca HOS-a došlo je gotovo sasvim opelji Vukovar krajem rujna u nekoliko skupina i uglavnom od sastavnih malih skupina iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Francuske. Kad kaže Francuske, pritom mislim na francuskog dragovoljca Žana Michela Nicoliera. Od toga 25 je poginulo, dakle svaki drugi, ovdje je popis njihovih imena, mojih suboraca, 4 umrlo nakon Domovinskog rata, 3 imamo još uvijek nestalih, Jadranka Anić-Antić, Duško Smek i spomenuti Francuz Jean-Michel Nicolier. Jedina žena u HOS-u, nažalost, poginula je prije 3 godine u prometnoj nesreći u Zagrebu, Vileta Antolić. Dakle, knjigu sam napisao, znate kako se kaže, što se ne zapiše nije se dogodilo. Morate znati hrvatski branitelji, hrvatski ratnici koji ste ovdje nazočni, statistika kaže sljedeće. Hrvatski branitelj umire u prosjeku sa 50 godina, to kaže statistika. Ja molim sve hrvatske branitelje koji ste ovdje nazočni, stavljajte sve vas sjećanja na papir, nemojte da nam drugi pišu povijest. Što je bitno još reći, kad krenemo još malo o knjizi, ovo je 102. predstava koju smo izveli u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Švicarska, Njemačka, Austrija, evo, Australija se priprema, Kanada, Amerika i tako dalje. Dakle, ipak Domovinski rat zanima i mlade, i stare i tako dalje, to je još uvijek na neki način neispričana priča. Ovo radimo da se to nikad ne zaboravi i da se to nikad više ne ponovi. Rat je nešto najgore što se može dogoditi narodu, čovjeku, bilo kome. Daj Bože da se to više nikad ne ponovi, a naš zadatak je da se to i nikad ne zaboravi. Dakle, knjiga mi ima 250 stranica, pisao sam je 5 godina, dugo je trebalo, jer znate napisati 58 sudbina u knjizi, nije bilo lako, ali bilo je nužno. Zaboraviti sve to, vidjeli ste snimke, vidjeli ste fotografije nas dragovoljaca HOS-a koji su učinili, dakle koji su slikali u onom paklu Vukovaru kad god su stigli pripadnici HOS-a, ovdje nazočan moj kum, kasnije vjenčani Viktorin Jurić Paša i Damir Radnić. Jedna slika 1000 riječi u mojoj knjizi od 250 stranica je 107 fotografija, one, kako mi kažemo, najbolje izabrane. Ja se zahvaljujem mom kumu i mom prijatelju Radniću, jer knjiga je puno bogatija sa tim slikama koje prikazuju kako je to vrijeme bilo. U mojoj knjizi još ima nešto što kažu da je prvi put na taj način napisano u Hrvatskoj. Ante Nazor, lektor moje knjige, prijatelj, ravnatelj Memorijalnog dokumentacijskog centra, kaže naime da kako sam koristio knjigu neprijateljskog vojnika Gorana Ivankovića koji je napisao Vukovarski dnevnik. Naime, prije nego što se krenuo
pisati svoju knjigu, pročitao sam knjigu od tog četnika i vidio sam da smo cijelo vrijeme bili u istim ulicama. Cijelo vrijeme ratovanja u Vukovaru, mi smo pucali jedan na drugoga. Smatrao sam to interesantnim i uglavio sam u knjigu na način kada pišem o bazi HOS-a Preradovićeva ulica na Sajmištu, mojih 50-ak stranica i stavim njegovih 5-6 stranica, jer on piše o istoj ulici, samo s druge strane. Sa naslovom Pogled s neprijateljske strane, ime i prezime autora knjige, tako dalje, zbog autorskih prava. Smatram to interesantnim, poglavito da naša mladost, buduće generacije vide kako smo se branili mi hrvatski branitelji, a kako nas je napadala sva ona banda. Kad kažem banda, evo ljudi, u Hrvatskoj je posijano pod navodnicima, 149 masovnih grobnica. 149. Evo, bili smo u Sarajevu neki dan, održali smo ovakvu predstavu u Bosni i Hercegovini. Dobio sam tamo podatak u spomen domu Srebrenica u BiH, za sada evidentirano, on ima još više nestalih nego mi, je 150 masovnih grobnica. Dakle, velike brojke, strašne brojke i jednostavno, nažalost, što mi kažemo, u školi vrlo malo uče o Domovinskom ratu, to će moj prijatelj kasnije malo pojasniti, zaista vrlo malo, što je nedopustivo, je zaboraviti svu tu patnju, krv, bol, živote, je kao pljunuti na njih. U knjizi još ima, recimo ono što možda manje znate, kako nam je stizala ipak nekakva pomoć u Vukovaru. Naime, kako su bili sasvim opkoljeni, a nas 1803 hrvatskih branitelja je branilo Vukovar, dok je po statistikama, kasnijim analizom, smo doznali, 3 prstena smo bili opkoljeni, da nas se napadalo između 40 do 60 tisuća neprijateljskih vojnika. Oni su imali sve, avione, tenkove, brodove koji su dolazili na obale Dunava, ispucali svoju kvotu, mi nemamo čime pucati po njima, odu. Oni su sve to imali, a nisu imali jedno, nisu imali srce. Mi branitelji smo imali srce i to srce uz ono malo minimum naoružanja vidjeli ste